Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujci. Sutra je veliki dan za Vukovar, za našu domovinu, za Herceg Bosnu, za sve naše iseljenike, za sve one ljude koji žele istinu i pravdu. Sutra je dan D za obračun s ratnim zločinima s kojima se nije na efikasan način obračunalo punih 27 godina. U 14 sati u Vukovaru održat će se zbog svega toga veliki prosvjedni skup. Na tom prosvjednom skupu biti će, unatoč zabranama iz vrha sa HDZ-a, i moj večerašnji gost, gospodin Stevo Culej, Steve, inače narodni zastupnik u Hrvatskom državnom saboru. Gospodine Culej, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama, dobro večer svim vašim gledateljima, kako u Hrvatskoj, tako i van Hrvatske, a posebni pozdrav svim braniteljicima, braniteljima i onima koji putuju u ovom trenutku prema Vukovaru i da daju podršku za sutrašnji dan. Idemo sad na naš uvodni prilog koji govori upravo o sutrašnjem skupu, ali i o svima onima koji su taj skup pokušali bezuspješno minirati, kao i mnogima koji ga podržavaju iz svih krajeva svijeta. Ono što je zapravo najmoralnije od svega, to je potpora koja je došla iz vrha Katoličke crkve i to baš na dan neovisnosti Soltara. Dan uoči povijesnog skupa za istinu i pravdu u Vukovaru su spremni za doček više desetaka tisuća Hrvata iz svih krajeva domovine Herceg Bosne i našeg iseljeništva, koji će prosvjedovati protiv neprocesuiranja ratnih zločina. Prošlo je nešto više od mjesec dana kako sam putem tiskovne konferencije obratio se hrvatskoj javnosti i pozvao zapravo cjelokupnu hrvatsku javnost na prosvjed u povodu sramotne šutnje hrvatskih institucija po pitanju kažnjavanja, procesuiranja ratnih zločina počinjenih u Vukovaru, ali i u cijeloj Republici Hrvatskoj, koja traje dulje od 27 godina. Nažalost, svjedoci smo da se u tih nešto više od mjesec dana također odvijala jedna sramotna rasprava u hrvatskom medijskom prostoru, koja nam zapravo samo svjedoči o jednom ogromnom nerazumijevanju i nedostatku osjećaja za tematiku ratnih zločina, za tematiku stradalnika Domovinskog rata i jednu duboku nesvijest o težini traume koja pogađa, nažalost, veliki broj ljudi. Zadnjih nekoliko tjedana provladini mediji pokušavali su izmanipulirati građane kako ne bi otišli u Vukovar, no nisu uspjeli. Manipulirali su čak i čelnici nekih udruga kojima je stranačka pripadnost ipak važnija od lojalnosti braniteljskoj populaciji i žrtvama Vukovara. Hoćete li vi osobno ići na prosvjed? Neću. Protiv Josipa Đakića pobunilo se cjelokupno članstvo HVIDRA, od Omiša preko Varaždina sve do Zagreba. Na dramatičnoj sjednici glavnog odbora i predsjedništva 25. rujna Đakić je pokušao izmanipulirati sudionike širenjem dezinformacija protiv vukovarskog gradonačelnika Ivana Penave. Nakon što je u javnost procurio zapisnik sa sjednice, od Đakića se javno distancirao i Ante Tandara, jedan od sudionika i predsjednik zagrebačke HVIDRA-e. Hrvatski branitelji su se izborili za demokraciju i suverenitet Republike Hrvatske kako bi danas svatko imao pravo na organiziranje skupa. Zato smo i donijeli odluku o organizaciji prijevoza naših članova u Vukovar. Dajem podršku opravdanom glasu za žrtve, glasu koji želi upozoriti na dosadašnje propuste u otkrivanju i procesuiranju ratnih zločina. Teško se osramotila i zajednica branitelja HDZ-a Gojko Šušak, ali i generalski zbor. Predsjedništvo zajednice branitelja HDZ-a Gojko Šušak je jednoglasno donijelo odluku da nećemo sudjelovati u tome. Stav je generalskog zbora da neće ići na prosvjede. Za razliku od Miljavca, general Ljubo Česić-Rojs najavio je da ide u Vukovar, a svoje mišljenje o generalima koji su okrenuli leđa gradu heroju javno je iznio HOS-ovac Damir Markuš. Hrvatsku smo branili mi mali ljudi, obični ljudi, a sve ove velike nekakve generali i tako dalje. Ljudi, nemojte čekati njih, od toga nema ništa, moramo se sami organizirati.
Predsjednik vlade Andrej Plenković javno je rekao da HDZ ne podržava skup u Vukovaru. Prosvjed u Vukovaru, ako njemu govorite, nema podršku HDZ-a. Ne. Unatoč Plenkovićevom protivljenju, Vukovarcima leđa nije okrenuo saborski zastupnik HDZ-a Stiv Culej, koji je među prvima podržao Penavu i prosvjed. Svakako razumijemo i podržavam nastojanja gradonačelnika Penave da sa svojim sugrađanima dođe do istine o zločinima i o rješenjima istih napose nakon pada Vukovara, da se istina ne zataškava, da sve što je počinjeno da bude obilodanjeno i da bude procesuirano. Culejova česta politička meta u Saboru je notorni Milorad Pupovac, koji čak niti dan neovisnosti nije propustio, a da ne uvrijedi Hrvatsku. Dao je intervju u Beogradskoj politici i ponovio zastrašujuće optužbe na račun naše države. Ako se suočavate s nazivima četnik, s pozivima na ubistvo, na rješavanje stvari metkom, s pljuvanjem na ulici, s ponavljanjem pozdrava za dom spremni, onda su to poruke utemeljene na etničkoj osnovi. To su očigledno i premijer Andrej Plenković i njegovi nadležni ministri prepoznali kao stvar koja nije bezazlena. Ipak Plenković ne da na Pupovca. Što se tiče braniteljskih udruga? Jesu li oni ti koji žele srušiti vladu? Danas oni kažu da na preskonferenciji da gospodin Pupovac treba otići iz vlade. Nisam ja još ispratio što su oni rekli, ali u svakom slučaju neće nitko meni kao predsjedniku HDZ-a birati partneri, određivati ko će biti parlamentarna većina. A nije meni Plenković tata pa da se ja žalim na kolegu Pupovca. A mislim, Pupovac čini već... A jel u redu? Osim u HDZ-u, zbog Vukovara je burno i u drugim strankama. Protiv Kreše Beljaka, koji je osudio okupljanje i usput uvrijedio vukovarske vojne invalide, ustale su mnoge stranačke organizacije HSS-a. Branitelji članovi HSS-a podržavaju prosvjede u Vukovaru, potpisuje Hrvatski Sokol, asocijacija branitelja HSS-a. Od parlamentarnih političkih stranaka jednoglasnu potporu okupljanju u Vukovaru dali su zastupnički klubovi Neovisnih za Hrvatsku i Mosta, dok u klubovima poput Živog zida postoji podijeljenost. Vukovarca je podržao i sam vrh Katoličke crkve na Dan neovisnosti. Toliko zločina protiv hrvatskih ljudi, a odgovornih kao da nema. U svemu je pak najgore što se čini, da se ne smije postaviti niti pitanje o tome. A koja to neovisna zemlja ne bi smjela propitivati bilo što što je za nju važno? Skup započinje sutra u 14 sati. Glavnu riječ vodit će žrtve koje traže pravdu nakon punih 27 godina. Očekuje se i obraćanje gradonačelnika Ivana Penave. Gospodine Culej, izgleda da ćete biti sutra jedini saborski zastupnik iz redova HDZ-a koji će biti na skupu u Vukovaru. Kako to da ste odlučili ići na taj skup i kako to da ste se odlučili podržati gradonačelnika Penavu i zahtjeve Vukovaraca? Od završetka Domovinskog rata ja progovaram o zločinima koji nisu procesuirani, a posebice u Vukovaru i u Borovu selu, gdje su najokrutniji zločinjeni počinjeni u samome početku rata 2.5.1991. a najveći zločini su počinjeni nakon pada Vukovara i ono što je uslijedilo nakon toga kada su očišćena sva sela od nesrpskog stanovništva u okolici Vukovara, čak i pod nadzorom UNPROFOR-a. To što sam ja izgleda jedini HDZ-ovac koji će sutra biti tamo iz saborskih klupa, jako me žalosti, ali me istovremeno i daje mi moral što ću tamo sresti jako puno HDZ-ovaca iz mojega kraja koji će doći tamo podržati taj prosvjed. Mislite na obične članove? Obične, obične male ljude, časne ljude kojih je puna Hrvatska u svim strankama, a mogu reći i u HDZ-u, jer puno je divnih ljudi, časnih i poštenih, koji su istinski Hrvati i žele pravdu. Dajte mi recite, vidjeli smo ovdje u prilogu generala Miljenka Filipovića, savjetnika za korporativnu sigurnost Hrvatske elektroprivrede,
kako kaže da je zajednica Gojko Šušak, zapravo njihovo predsjedništvo, donijelo jednoglasnu odluku oko toga da ne podržavaju skup u Vukovaru. Vi ste član predsjedništva zajednice branitelja Gojko Šušak? Jesam, član sam te udruge. Jeste vi glasali onda da se ne ide u Vukovar ili Miljenko Filipović ne govori istinu? Jeste glasovali? Ja glasao nisam, jer ja sam od prvog dana se odredio da ću biti u Vukovaru. To onda u prijevodu znači... To ću sutra potvrditi svojim prisustvom tamo. Ali to onda znači da Miljenko Filipović nije govorio istinu, da to nije bila jednoglasna odluka? Veoma je upitno kako se donose odluke na sjednicama kada jedni gledaju u druge i povedeni dizanjem konstatiraju da je jednoglasno. A što kažete na svog saborskog kolegu Josipa Đakića? Naime, Josip Đakić ne ide u Vukovar. Vidjeli smo iz onog zapisnika koji smo objavili sa sjednice predsjedništva glavnog odbora HVIDRA-e da Đakić nije baš štedio ni svog stranačkog kolegu Penavu, da je bio vrlo uvredljiv, isto kao i njegov kolega Periša. Međutim, Ante Tandara je zapravo stao ovoga puta uz članstvo i tvrdi da idu oni svi u Vukovar. Sad se Đakić ruga da je to samo dva autobusa. To ni izbliza nije samo dva autobusa kada je Zagreb u pitanju. Ja da sam predsjednik udruge, a ja sam dopredsjednik udruge specijalne policije, i da moje članstvo nije jedinstveno u nekim zaključcima, ja bih se upitao koliko sam ja vjerodostojan da budem predsjednik i dalje. Vi dakle smatrate da Đakić nije vjerodostojan? Đakiću je prvome trebalo biti mjesto u Vukovaru. Prvome. Dobro. Nastavit ćemo mi ovaj dio razgovora, ali ajmo sad da ljudi pokušaju razumjeti i vaše motive, koji nisu samo osobni, nego su sve nacionalni, zapravo nacionalni. Vi imate osobni motiv kada je u pitanju svirepo ubojstvo vašeg brata, pokolj naših redarstvenika u Borovu Selu. Istraživali ste taj slučaj, ali ste istraživali i neke druge slučajeve. Sad vas prvo neću pitati za Borovo Selo, nego ću vas prvo pitati za slučaj doktora Šretera, jer vama često zamjeraju, pa i iz vlastitih redova, da vodite nekakve privatne ratove s Miloradom Pupovcem. Dajte nam recite, što ste sve otkrili o slučaju ubojstva doktora Ivana Šretera? Općenito, kada se govori o političarima, a posebno ako je hrvatski branitelj, onda se govori na način da oni koriste to što su prošli i koriste žrtvu u svoje političke ambicije. Međutim, to nije tako, barem u mojem slučaju, jer meni je sasvim svejedno da li ću i koliko dugo uopće biti u politici, jer da sam pod stranačkom stegom ili bilo kakvom, ja ne bih večeras bio ovdje. Kroz istrage vezane za ubojstva 12 redarstvenika došao sam i do mnogih drugih saznanja, družeći se sa braniteljima iz cijele Hrvatske koji su u nekim trenucima u Domovinskom ratu dolazili do raznog arhiva i materijala vezano za zločine koji su se događali na zauzetim teritorijama Hrvatske. Dakle, oni su u akciji Bljesak i Oluja i drugim akcijama dolazili do zarabljenih jako puno materijala koje su da li predavali u policiju, da li je neko sebi ostavio kod kuće neki dio ili kopirao. Pa sam ja tako došao i do mnogih spoznaja vezano i za druge zločine. I onda, pošto u nedostatku za Borovo Selo, ja sam i druge proučavao, pa sam isto tako došao do spoznaja da su mnogi zločinci se šetali sa ratišta na ratište. Dakle, u Borovo Selu je bio i ubojica sa Miljevačkog platoa koji je ubio Bačić Matu i njegovu suprugu. Dakle, taj isti Boban Arsić, ubojica, je bio i u Borovo Selu, jer u dokumentu kaže da on se hvali kako je učestvovao u akciji 2.5. u Borovo Selo
i taj dokumenat mi je dostavio rođak od Bačić Mate pokojnoga, a to je optužnica protiv Bobana Arsića, a koji je Republika Srpska Krajina, zamislite, okružno javno tužilaštvo u Kninu 7.4.95. podnijelo protiv svojega srpskoga vojnika koji je ubio dvoje civila. Znači, tužilaštvo Srpske Krajine je djelovalo u progonu ovakvih bestijalnih zločina, za razliku što druga tužilaštva nisu činila, nisu htjela. Na koja tužilaštva mislite? Hrvatska. A sad mogu reći da hrvatska tužilaštva su zakazala. Kako? Dajte na tom konkretnom slučaju. Kako je zakazalo hrvatsko tužilaštvo? Evo konkretni slučaj. Ne, dajte tog Arsića da čujemo. Boban Arsić. Znači, Srbi su ga htjeli ganjati. Tako je, i procesuirali. A kako ga je Hrvatska ganjala? Hrvatska je ovako. Vrhovni sud Hrvatske častio ratnog zločinca Bobana Arsića za likvidaciju na Miljevačkom platovu. Arkanovcu 5 godina zatvora manje, jer se kaje za ubojstva civila. Znači, mi smo njemu dali, naše institucije Hrvatske su Tomu Arsiću, prema ovome što ste donijeli u studiju, dali manje od onoga što je tražilo tužilaštvo takozvane Srpske Krajine. Srpsko tužilaštvo više, naši smanjuju. Neverovatno. Dobro, to je jedan primjer. To je jedan. Dajte, pitao sam vas za Šreter, ali će nam pobjeći vrijeme. Gospodine Culej, vi ste otkrili tko je ubojica doktora Šretera i otkrili ste gdje živi. Gdje on danas živi? Živi u Australiji, u Adelaidu, a ja sam u Australiji bio prije 3 godine. Dakle, i otkrili ste da tamo živi? Ne zbog njega, nego zbog mnogih drugih stvari. Ali, ostvario sam kontakte sa jako puno Hrvata van Hrvatske. Ali ću vam na brzinu da mi ne ode vrijeme. Dakle, kao prvo postavio sam zastupničko pitanje 11. lipnja 2018. u Hrvatskome saboru, a vezano na ulogu gospodina Pupovca u slučaju doktora Ivana Šretera. Kome ste postavili pitanje? Predsjedniku Hrvatskog sabora, gospodinu Jandrokoviću, koji je to proslijedio ministru pravosuđa gospodinu Bošnjakoviću. Dobro. Dakle, pitanje je da preskočimo ovaj uvod i ovo sve. Na strani 165-168 opisana je uloga sadašnjeg saborskog zastupnika Milorada Pupovca u slučaju pokušaja spašavanja doktora Šretera, gdje na strani 166 se uočava prevara i laž Milorada Pupovca u stanju doktora Šretera. Molim vas da me izvijestite li hrvatsko pravosuđe obavilo sve potrebne radnje za pronalaženje i osvjetljavanje navedenog slučaja, posebno je li Milorad dao iskaz i kakav o navedenome slučaju. Odgovor nisam dobio. Nikad. Još ga nisam dobio, očekujem ga ovih dana. Dakle, danima. To je od 7. lipnja. Da. Ali to su ozbiljne stvari, tu bi promptno trebali stizati odgovori. A kakva je bila Pupovčeva uloga? Što znate? Ovako, iz knjige Nije bilo uzalud gospodina Slavka Degoricije. Dobro, ne moramo. Nije bilo uzalud, kaže ovako. Dana 18. kolova 1991. godine dogodilo se njegovo presretanje i zarobljavanje. Odveden je na prostor Buča i Kusenja, ili Kusenja, gdje je utamničen, premlačen, na kolcu likvidiran. Međutim, jednog dana ukazala se na neka nada u njegov spas. Meni se u kabinetu najavio Milorad Pupovac. Mada do tada nismo imali nikakvih većih kontakata. Primio sam ga gotovo odmah. Da čujem što mi to ima reći, Pupovac. Došao je kako on to zna, snužden, silno zabrinut, da su 2 liječnika Srbina u Sisku uhapšena i zatvorena. Dr. Špiro Kostić iz Siska i ministar zdravstva Republike Srpske Krajine i dr. Branko Krivokuća. Povod privođenja obojice liječnika bio je pronalazak njihovih liječničkih torbi, punih lijekova i drugog sanitetskog materijala namijenjen pobunjenim Srbima, odnosno četnicima. Pupovac je tražio od mene da interveniram kod Đure Brodarca u Sisku, da ih se pusti, jer da oni nisu imali zle namjere. Kada sam ga saslušao do kraja, dao sam mu prijedlog. Dobro, pokušajmo nešto učiniti nas dvojica. Ti ćeš otići u Pakrac kod pobunjenih Srba i neka oni oslobode doktora Ivana Šretera. A ja ću pokušati kod Brodarca dogovoriti puštanje uhapšenih liječnika u Sisku. Okay, to sad znamo. I što se dogodilo? Kako je Pupovac izveo prijevaru? Sada više nisam siguran jesu li prošle 1 dan ili 2. Dolazi Pupovac navodno iz Pakraca. Njegove su prve riječi bile. Ti si obavio posao, a ja za sada nisam. Zašto? Ne daju ga jer im treba kao liječnik. Znaš kako je, oni nemaju doktora.
Čim dobio doktora, puštaju Šretera. Nije od toga prošlo nekoliko dana, doznajemo od predstavnika UNPROFOR-a da je Šreter mrtav, likvidiran već više od mjesec dana. Doznajem to da ga Srbi nisu koristili nijednog trenutka kao liječnika. Pa to je strašno. Doktor Milorad Pupovac je mogao u svakom trenutku ići na okupirani teritorij, a koji je vidljiv... A sad imate još jedan dokument s oznakom strogo povjerljivo. Dajte mi recite, s kime se je Milorad Pupovac našao u 9. mjesecu 1991. godine u selu Cikojska rijeka, ili kak se već zove? Cikotska rijeka. Znači, sredinom 9. mjeseca 1991. godine, na inicijativu Sašića, održan je tajni sastanak u Cikotskoj reci. Na inicijativu Sašića održan sastanak gdje je gost bio Pupovac Milorad, a učestvovali su pored njih dvojice Đakula Veljko i Pavić Branko. E, sad mi recite, Stif, Veljo. Sad mi recite, gospod Stif, ko je Pavić Branko s kojim se Pupovac našao 1991. Pavić Branko, bivši policajac iz Pakraca gdje je bio zamjenik komandira Jove Vezmara, a jedan od onih koji su organizirali zloglasnu miliciju SAO Krajine i logor Buče. Osobno je odgovoran za premlaćivanje zatočenika, a konkretno za premlaćivanje doktora Šretera, naredio je njegovu likvidaciju te skrivanje Leša koji ni do danas nije pronađen po prijavi Udruge Hrvatski vojni invalida Domovinskog rata Pakrac 12. svibnja 2000. godine. Prema ovome što smo sad čuli, Milorad Pupovac se našao sa Đakulom i sa ubojicom doktora Šretera. A dajte recite, taj Branko Pavić, taj ubojica, to je taj koji danas živi u Australiji? Da. Pod lažnim imenom. Branko Pavić, on ima rješenje, radnik ministra unutarnjih poslova. Znači, to je rješenje, on je savjetnik za kompletni Pakrac. I znači, od ministarstva unutarnjih poslova. Taj isti gospodin... Nemojmo ga zvati gospodin. Taj isti gospodin, sada gospodin, ugledni gospodin. Taj je gospodin, nakon što su ubili, masakrirali doktora Šretera i opljačkali ga, jer doktor Šreter je navodno imao i neke novce. On je izgubio se po padu njegove krajine i on je nestao. I on je nedostupan. Optužnica stoji od 2000. godine, niko ništa ne pokušava, niko ni ne traži. Ali vi ste otkrili da on živi u Australiji. Međutim, gospodin ima brata u Australiji, koji se zove Mile Pavić. Dobro. I sada ne bih išao baš sistem kako sam došao do njega, ali imam njegovu fotografiju slikam u Grčkoj, nije na Medenom mjesecu, na nekom putovanju. S nekom bakom. Da, to je taj isti, a identičnost osobe sa slike i Pavića potvrdili su nam opet njegovi kolegi. Vi naime znate i identitet pod kojim se skriva. Tako, ime i prezime njegovo inicijali je u predmetu. Inicijali su D, je, zna i Bujica. Upozorit ćemo i Hrvate u Australiji i vjerujemo da će doći do njegovog uhićenja. E sad, gospodine Cule, kada sve ovo ovako razgovaramo, sad vidimo da institucije Hrvatske države ne rade svoj posao i da zapravo neki drugi rade taj posao i zato se prosvjeduje. Ali dajte mi recite, kako vi možete gledati u saborskim klupama Milorada Pupovca kao člana vlade, ne vlade, ali člana vlasti u kojoj vi sjedite? Sa ciglom u želucu svakodnevno pogledam na desnu stranu i kada vidim njega, odmah se sjetim doktora Šretera, sjetim se Pavića, sjetim se njegove nečasne uloge, sjetim se svih njegovih omalovažavanja hrvatskih branitelja, hrvatskog naroda, prozivanja u Srbiji, prozivanja ovdje u Hrvatskoj. Sjetim se svih onih koji podržavaju takovu politiku i među Srbima ima časni ljudi i moji prijatelja i suboraca kojima skidam kapu do života. Ali oni koji i dan danas idu u Srbiju i govore da je ovo najzapadniji dio Srbije, oni koji šalju svoju djecu u Apatin na vježbe i vojne vježbe, oni koji ne vešaju hrvatsku zastavu i ne poštuju ništa hrvatsko osim hrvatske kune, neka dobro promisle što im je dobro Hrvatska dala, a šta im je Hrvatska uništila. Uništila im je obraz za vjekove.
Idemo sad do Vukovara, gdje nas na telefonskoj liniji čeka draga gospođa Rajka Mikulić-Đerek, sestra pokojnog pukovnika Velimira Đereka Sokola. Danas je naime 12.10. Danas je dan kada je Velimir Đerek junački pao u obrani Vukovara. Gospođo Rajka, dobro vam večer. Dobro večer, Velimire, vama i vašem gostu, svim hrvatskim braniteljima, njihovim obiteljima iz herojskog Vukovara. Za vas je danas jedan poseban, težak, ali i ponosan dan. Danas se prisjećate žrtve svoga brata. On je iz Imotskog išao braniti Vukovar. Koliko je godina imao kad je poginuo? Velimir je poginuo na današnji dan pred večer. Evo, upravo sam se vratila sa mise zadušnice koja je bila prikazana za njegovu dušu i za dušu svih žrtava Vukovara u crkvi Svetog Filipa i Jakova. Imao je 26 godina. Velimir, koji je iz Zagrebačke esplanade ostavio svoju sestru, svoju majku, svoje prijatelje, sve urbane kukavice, zagrebački asfalt i krenuo sa krunicom oko vrata ravno u pakao Vukovara, znajući i cijenu i cilj. Ali cilj mi je bio na prvome mjestu. Samim ti kad je krenuo, već je sebe žrtvovao. Recite mi, gospođo Rajka, danas sam hodočastila svetim stopama svoga brata. Imala sam tu milost da dođem na mjesto gdje je poginio. I tisuće njegovih suboraca u napaćenom Vukovaru. Jer izgovoriti imena poginuli ne mogu samo oni na ovom svetom mjestu, jer su oni mogu izgovoriti samo oni koji su krenuli čista srca, a on je bio jedan od tih. Danas sam i sretna, i ponosna, i tužna, i prkosna, i milosna, i ne znam šta da vam kažem. Dajte, recite. I tu sam da svjedočim Vukovar. Da. Da se poistovjetim sa svakom žrtvom ove napaćene domovine. Vi ostajete i sutra u Vukovaru. Inače, svake godine dođete kada je obljetnica Velimira Đereka, njegove pogibije. Vi ćete sutra biti na prosvjedu, gospođa Rajka? Ostajem na prosvjedu. Isključivo iz razloga. Politika me ne zanima, ali jednostavno me zanima žrtva. Iz kog razloga ćete prosvjedovati? S čime niste zadovoljni? Molim? S čime niste zadovoljni? Koji je glavni razlog zbog kojeg ćete prosvjedovati? Nikad nećemo imati mira dok se ne zadovolji pravda. Dok svi oni koji traže svoje ne nađu i ne saznaju konačnu istinu. Ja sam svog Velimira tražila 6 godina, 7. I privatnim istragama smo došli do toga da je nakon što su ga Ivan Anđelić, koji ga mrtvoga nosio sa sajmišta na rukama, gdje su ga sahranili u jednu židovsku grobnicu nakon pada Vukovara, ponovo su ga premjestili. I preko naših nekakvih izvora saznali smo da je premješten na memorijalno groblje, piše treći red, levo prema Sotinu, 54. po redu. Tako da poistovjećujem se sa ovim ljudima koji traže svoje najmilije i silno im želim dati podršku u tome da nađu svoje najmilije i da mogu zapaliti svijeću isto kao što mogu ja svome pokojnom Velimiru. I zadnje pitanje za vas, kako doživljavate političke napade na Ivana Penavu i organizatore vukovarskog prosvjeda? Evo vi koja ste dali svog brata za Hrvatsku. Osobno gospodina Penavu dugo poznajem i poznavajući Ivana Penavu kao čovjeka, mislim da je ovo krik Ivana Penave koji vodi ovaj grad i živi u Vukovaru gledajući svaki dan te ljude i želeći iskoristiti trenutak. Jednostavno ovo je njegov krik.
Gospođo Rajka, još bi dugo pričao sa vama. Vidimo se sutra u Vukovaru. Hvala vam lijepa na javljanju. Htjeli smo se i mi sjetiti danas vašeg pokojnog brata. Laku noć, hvala vama. Hvala vam. Gospodine Culej, neću sad šiljiti, ali vidjeli smo na slici spomenik Velimiru Đereku i to su oskrnavili. Sjećam se dana kada su ga razbili, a isto tako se sjećam i u Borovu selu kada su sa bijelom bojom zalili spomenik 12-orici redarstvenika i porazbacali lampione koje smo branitelji, suborci i obitelji poginulih postavili na mjesto spomenika. S druge strane, mauzolej krvniku iz Borova sela Vukašinu Šoškočaninu i danas stoji. Kada ste vi, gospodine Culej, uputili pitanje nadležnim institucijama Hrvatske zašto nije uklonjen taj mauzolej? Dajte recite usput da se prisjetimo što na njemu piše i kad ste vi zatražili njegovo uklanjanje? Još 2013. godine sam se počeo dopisivati. 2016. drugi puta, 2013. prvi puta, a vezano za isti spomenik, to je mauzolej, ovoga dopisivao sa pučkom pravobraniteljicom, državnim odvjetništvom. I imam zadnju od prošle godine opet ministru pravosuđa, gospodinu mojem Bošnjakoviću, da mi se odgovori da li ima elemenata kaznene odgovornosti, vrijeđanja, sadržaja koji je naveden. Koji je to sadržaj? Sadržaj naveden na ploči je za narodnog junaka proglašen na Velikoj narodnoj srpskoj skupštini u Belom manastiru Vukašin Vule Šoškočanin. I sad gledam Borovo, rođeno moje selo, braću i srpske borce. Moje bitke je bio žestoko, dižu čelo i srpske zastave visoko i na srpskoj, tvrdo na srpskoj zemlji stoje. To piše na spomeniku, ovo je mauzolej. Čija je zemlja, čije su zastave, meni da. Dan danas ali eto, idemo sad, jasno, idemo sad dalje. Spomenik junaku koji je ubio 12 redarstvenika i u čijem je selu ubijeno 83 drugih građana naše domovine. On je junak u svome selu i njemu se pale svijeće koje niko ne dira. Je li vas to smeta, gospod Culej? Boli me. Boli me do bola, kao i svakoga. Ali, evo, vi, ja razumijem, 2013. bili ste u oporbi, bili su na vlasti Josipović, Milanović. Sada nije na vlasti Zoran Milanović, sada je na vlasti Milorad Pupovac zajedno sa Bošnjakovićem, Jandrokovićem, Plenkovićem. Plenkovićem koji danas kaže, kada su ga pitali za vaš odlazak sutra u Vukovar, hoćete li snositi sankcije, on kaže vidjet ćemo. Jer se bojite sankcija Andreja Plenkovića? Kada sam napuštao JNA, bio sam prvi koji je otišao iz pogona Đure Đakovića, jer upravo sam se vratio sa terena. Prvi. Moj pokojni brat je prvi sa željeznice otišao u prve redarstvenike iz Vinkovaca. Straha tada nisam imao, a pogotovo sada sa 54 godine. Ni od koga osim dragog Boga. Ni od Plenkovića. Nikog. Pa dobro, rekao je, vidjet ćemo. U kuloarima se spominje da vi zapravo namiravate napustiti HDZ. Svaki političar, a pogotovo ako je političar i bio je ratnik, rukovodioc, mora dobro znati planirati u određenim trenucima svoje pokrete. Pa isto tako i ja kažem, vidit ću. Vi parafrazirate, zapravo citirate Plenkovića. Da, vidit ću koji će moji potezi biti. Pusti. Sutra idete u Vukovar? Da. Što ako vas izbace? Pa ono, često u životu kada ste opterećeni nečim, pa kad se na kraju to raščisti, osjetite neko olakšanje, kao da me neko skinuo teret, jedno breme sa leđa. Ja jako dugo nosim teret, a koji se zove borba za pravdu, borba za Hrvatsku, koja mi je iznad svega. Zbog svih onih koji su dali život za nju,
I zbog sveg onoga i svih onih spoznaja koja imam danas u radu u Hrvatskom saboru, gdje sam dobro se okrenuo oko sebe i pogledao sve ljude, ja sam to jednom i rekao da sam i dobro raščlanio po segmentima i utvrdio da su mnogi bez žuljeva na rukama, bez emocija, bez znoja na čelu, bez savjesti i odgovornosti, bez imalo želje za pomoć hrvatskome narodu, sa teretom prošlosti gdje su mnogi ostali u funkciji službama za koje su nekada radili, imamo i suradnike UDBA-e. Je li ih imaju u HDZ-u, recite? Vjerojatno. Vjerojatno da ih ima. Dobro, ali vi sad kad nastupate, nastupate cijelo vrijeme kao oporbeni zastupnik. Koliko su točne informacije da razgovarate s neovisnima za Hrvatsku da ćete preći u njihove redove? Ja sam danas ručao sa generalom Glasnovićem. Jer on je jedan od rijetkih sa kojima pijem kavu u Hrvatskom saboru. Ja ne pijem kavu u kancelariji jer je ne nemam. To oni piju. Ja pijem sa Glasnovićem i sa par HDZ-ovaca koje smatram dovoljno od povjerenja, kojima se mogu otvoriti, koji me i razumiju, koji su prošli isto što i ja, moguće. Mnogi me ne razumiju, jer mnogi piju kavu sa Pupovcem, sa Richembergom i sa sličnima. Dva puta ste dobili po 10.000 glasova u svojoj izbornoj jedinici, drugi puta sa zadnjega mjesta, čini mi se. Ušli ste preferencijskim glasovima u Sabor. Koliko je ljudi sa HDZ-ove liste ušlo u vašoj izbornoj jedinici? Negdje, čini mi se, koliko? 5-6? Tako, ali ja, to ne pratim. Ne, dobro, ali dajte recite, kako to da ćete od svih tih zastupnika u petoj izbornoj jedinici, mislim da ih je 6, samo vi biti na prosvjedu? Kako će oni sutra pogledati u oči, preksutra, kad će besramno doći tražiti glasove u Vukovar i drugdje, Nuštar, da ne govorim sada, da ne nabrajam sva ta stradalnička mjesta, Lovas, Sotin, Dalj. Vi idete s tim ljudima, ali kako će oni sutra, kad budu na izborima, onda budu išli ovoga u te krajeve, ali sutra neće? Pitaću ih kad ih sretnem, zar se toliko razlikujemo na istom mjestu, u istoj stranci? Dobro, neću vas sad više dalje ništa pitati. Znači, vidjet ćemo hoćete li ostati u HDZ-u. Vidjet ću. Dobro. Zanimljiva poruka. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy. Masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena te upalnih procesa. Saveznik za zdravlje vaše kože. CBD kapi je regenerirajuća mast od konoplje koji djeluju na razna kožna oboljenja kao što su psorijaza, dermatitis, svrbež, gljivična oboljenja. Vaš Herbal Therapy. Odobrila priroda. Hrvatska ima dvije meč lopte. Ovo je hitac za Zlatu, ovo će. Je skok na 2-0-3. Vlaka ide! I Zlata je Janica Kostelić, olimpijska pobjednica. Od ukupnog broja medijskih objava o sportu, ženama je posvećeno tek 5%. 100% strasti zaslužuje 100% ponosa. Dokumenti pokazuju povijesnu prijevaru Titove Jugoslavije. Mm-hmm.
Nadovezat ćemo se samo na zadnju reklamu. Sjajna premijera filma i knjige Romana Leljaka Mito Jasenovcu imat će i slavonsku turneju. U Županji je Roman Leljak sa svojim filmom i knjigom 15.10., u Vukovaru 16., u Vinkovcima 17., u Orahovici 18., u Đakovu isto 18., a u Osijeku 19. listopada. Gospodine Culej, kada ste spominjali Borovo selo, koliko vi dugo istražujete Borovo selo, gdje je poginuo vaš brat Josip? Koliko to godina već traje vaša borba za istinu o Borovu selu? Nekih aktivnih imam 18 godina. Dakle, od prvog odlaska u Šid, gdje sam kupio knjigu od Branislava Gulana, obe strane pakla, i među redarstvenicima, gdje sam našao prva svjedočanstva onih koji su se hvalili tome novinaru tada, kako su oni bili veliki bojovnici u Borovu selu 2.5. Dakle, nisam mogao kupiti original knjigu, nego je bila fotokopija, pošto je nigdje se nije mogla naći. A istu knjigu mi je nabavio jedan novinar B92 televizije za jednu moju izjavu. Dobro. Dajte recite, to traje 20 godina koliko sam shvatio. Tamo je ubijeno ukupno 83 Hrvata i drugih nacionalnosti. Ubijeno koji je 83 Hrvatica i Hrvata koji su svi nasilnom smrću, dakle usmrćeni. Od toga 12 policajaca 2.5., 20 nesrba iz Borova sela, znači sumještana svojih, 43 zarobljenika nakon pada Vukovara koji su dovedeni iz Vukovara, 3 dovedena sa drugih područja Republike Hrvatske gdje su ih doveli i ubili. Petero su dovezli iz Srbije koje su ubili tamo. Dakle, ukupno 83 imenom, prezimenom, adresom, telefonom, obiteljima njihovom. Vi ste u posjedu, znači, policijskog izvještaja gdje se detaljno zna sve o tome. Iz koje godine je to izvješće? Neću reći ni godinu, neću reći ni ko je pisao. Ovo je skup svih nalaza javnog pogovora, informacija, svjedočanstava, što se je tamo događalo. U svakome vremenu od 1991. godine Odjel za ratne zločine imao je svog načelnika i svoje djelatnike koji su vrijedno radili po pitanju ratnih zločina onoliko koliko im je bilo dopušteno i kolika je bila potreba politike ili ne znam koga. Svi su dolazili do određenih informacija koje su skupljali na jedno mjesto. Trebalo je obići mnoge ljude gdje su svi dali određeni dio obol za ovo što se zove iskaz svjedočanstva zločina u Borovu selu, gdje je razvidno uloga svakoga od njih koje su institucije imali. A imali su štab obrane koji je formiran nakon masakra počinjenog 2.5. Znači, imaju štab obrane koji je činio zamjenici komandanta štaba. Bili su Vučenović, Vitomir Devetak, Radenko Alavanja i Siniša Rakazović. Siniša Rakazović, kojega sam pronašao u knjizi Branislava Gulana, koji se hvalio da je zarobio dvojicu policajaca i kojima je oteo dvije bombe i kalašnjikove, jer šokcima nisu potrebni ni bombe, ni kalašnjikov, nego tamborica i plug. Ta isti Siniša Rakazović djelovao je u svojoj općini, ne znam šta je sad s njime, ali sam došao sa novinarom Valdecom kada je Mračna strana Hrvatske kad se snimala, i došao sam kod njegove kuće i gdje on davao iskaz Valdecu. Ali to je tako kod nas. Da. Čekajte malo, nisam sad razumio. I znači, taj tip živi tamo, da. A odlikovan je čak od strane četnika za ovo je posebne predlog, zasluge u tim ovo zločinima. Ovo je prijedlog na ćirilici. Znači, prijedlog za verifikaciju čina rezervnog podoficira i oficira za... Dobro, ne moramo da, nebitno je.
nešto mi neće to, kaže, imenovena je ključna ličnost u borbama 2.5.1991. godine u Borovu selu. I ovdje ga komandant Čete predlaže neki Milorad Radaković. Ga okay. predlaže za... I on, on tamo živi i to je sve u redu. I ovo, dakle, uh-huh. imam. Znači, u Borovu selu imali su teritorijalnu obranu, imali su miliciju, milicijsku stanicu u kući Pavla Čikanovića, Hrvata protjeranog iz Borova sela, u čijim podrumima su se mučili i ubijali nesrbi. Dakle, imamo ovdje koji su pripadnici milicije. Prvi je bio Dragiša Čančarević, pa Obradović, pa Kojić i svih ostali pripadnici milicije koji su tu navedeni, ima neki 20-ak. Sve što su oni činili, progone, upadanje u kuće, privođenja, maltretiranja, koga su sve ubili. Znači, i protiv Čančarevića je podnijeta kaznena prijava. Dajte recite, jedan jedini koji je zapravo osuđen, tamo je Milan Marinković. Dobio je 3,5 godine zatvora. 3,5 godine zatvora je dobio. Milan Marinković je bio prijavljen i procesuiran nakon jednog mog nastupa u Borovo selu, gdje sam isto tako prozvao institucije u vrijeme Tomislava Karamarka, kada sam napao hrvatske institucije u svojemu govoru, gdje sam tražio procesuiranje i nakon toga se pokrenulo postupak i došlo se do Marinka Marinković i u stvari Milana Marinkovića, koji je na procesu u Osijeku dobio 3,5 godine, smanjeno na 3 godine zbog stare bolesne majke i teške financijske. I to je sve za Borovo selo. Ali dobro, to je pored nedostupnih. Vlada Tomislava Karamarka je počela to procesuirati, onda je pala, evo, mislim. A ovi ne rade ništa. Do kad ćete podržavati tu vladu koja ne radi ništa? Do rezultata. Šta, ne dođu nikad? Vidjet ćemo. Ha, ne mogu vas navući, ali dobro. Idemo sad, dragi gledatelji, vidjeti bez cenzure. Danas je bio jedan interesantni okrugli stol u Zagrebu, u takozvanom novinarskom domu. I po prvi puta nakon turbulentnih događaja oko Nikole Kajkića, on se oči u oči susreo sa ljudima iz državnog odvjetništva, prozvao ih je onako u facu, a ravnatelj policije, gospodin Milina, šutio je ko zaliven. Očekivano iz policije državnog odvjetništva opravdanje je floskule. Istraživanje ratnih zločina i dalje biti u prioritetu rada Ministarstva unutarnjih poslova i ravnateljstva policije. Pozivam sve vas koji imate bilo kakvih saznanja, dokaza, informacija, da se javite policiji. Tako su iz policije iz DORH-a danas govorili kako je to nadležne institucije se ozbiljno bave ovom tematikom. Iako se očekivao možda i nabrijaniji i dramatičniji okrugli stol, prošao je minom tonu. Možda najzanimljivije bio okršaj suspendiranog policajca Nikole Kajkića i šefa državnog odvjetništva u Osijeku Davora Petričevića. Evo za vas i za zamjenicu. Samo da mi odgovorite, da li je batinjanje zarobljenika, teško batinjanje šipkama, drvenim palicama, ako je rezultiralo najmanje smrću 3 osobe u hangaru, ispred hangara, ratni zločin sukladno Ženevskoj konvenciji o pravu zarobljenika i ranjenika? Gledajte, svako djelo, pa i ratni zločin, ima svoje obilježje. Mora se raditi o teškim kršenjima. Načelno mogu potvrditi da ima obilježje. A zašto je vaš zamjenik Kraljević rekao da ne? Ne, gledajte, ovako, to je predmet u obradi. Nije točno da je netko rekao ne. Malo neugodna situacija za zatečenog Petričevića, koji očito ne zna ni što mu zamjenik radi. Da li je moj zamjenik, ja ne znam što moj zamjenik uopće bilo kome šta rekao. A sva što je danas rečeno na dvojiposatnom okruglom stolu naziva Ovčara zločin bez kazne. Kao iz policije iz DORH-a da je to formirana radna skupina za istraživanje, odnosno ubrzavanje istrage ratnih zločina, no nije rečeno da je osnovana nakon što je policajac Nikola Kajkić ispitao Pupovčevu desnu ruku, SDSS-ovog dožupana Đorđa Čurđića, kojeg se povezuje sa zločinima na Ovčari. Tad i počinje hajka, diskreditacija i na kraju suspenzija Kajkića. Gospodin Čurčić je ugrabio jednu visoku političku stolicu po pitanju županije Vukovarsko-srijemske. Nismo mi ovdje da ga osudimo.
ali gospodine dragi, 27 godina nakon, vi šutite, a bili ste i priznali ste na skupštini županije Vukovarsko-srijemske da ste kao uposlenik Vupika 18., 19. i 20. bili na Ovčari. Sad imate mjesto dožupana, a šutite 27 godina o krvavom pokolju. Sram vas može biti. Za državno odvjetništvo nitko nije nedodirljiv. Ono će procesuirati svakoga za svako kazneno djelo za kojeg postoje dokazi. Da ova izjava zamjenice glavnog državnog odvjetnika nije žalosna, bila bi smiješna, kao i tvrde naši izvori, razlozi suspenzije Kajkića. Zapravo se radi o tome da je Kajkić dirnuo osinje gnijezdo spomenutog miljenika Pupovca i SDSS-a, koji Plenkovića je održava na vlasti s obzirom na tanku saborsku većinu. Onemogućavanje ili bojkotiranje istraživanja ratnih zločina također je ratni zločin. A ratne zločine je do suspenzije istraživao Vukovaru Nikola Kajkić sam, bez službenog automobila, u maloj kancelariji, a trošio je, tvrdi, svoju ušteđevinu na brojne odlaske i u Srbiju kako bi saznao istinu, odnosno došao da iskaza. Mogu se danas konstruirati i pričati razne priče. Da sam ja ovakav, da sam malo radio, da nisam dovoljno radio. Slažem se. Možda je 3-4 sata koliko sam spavao u ovih zadnjih 6 godina malo. To je puno. Dok su neki drugi imali i vikende i praznike, ja ih nisam imao. Možda sam mogao više potrošiti od 300.000 kuna ušteđenja koje sam imao. Ali nije mi žao. Ja danas u oču mogu pogledati glavnog ravnatelja policije i njegovog načelnika uprave Hrvatske policije, sve vas ovdje ponosno. Gospodine Cule, dajte sad, otišlo nam vrijeme, ali za kraj emisije, što vi mislite o slučaju Kajkić? Mislim da je potreban još jedan okrugli stol i da na tom okruglom stolu svi oni koji su meni godinama davali sve ove dokumente i koji su nama dostupni, pa da mi na tome okruglom stolu počinjemo malo raditi i da budemo jedan partner institucijama, pošto vidimo da oni nemaju dovoljno prostora, nemaju dovoljno novaca, nemaju dovoljno ljudi, pored toliko problema i tolikog tereta prošlosti, svih zločina, pa da svi zajedno dođemo do rezultata. Dobro, gospodine Cule, imali smo još nekoliko pitanja, ali nažalost vrijeme nam pobježe. Hvala vam lijepa na kraju ove emisije za gostovanje. Vjerujem da ćemo se još vidjeti u Bujici. Hvala vama na pozivu i vidimo se sutra u Vukovaru. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras. Vidimo se sutra u Vukovaru. U 14 sati počinje taj veliki skup. Naše kamere tamo su od ranog jutra. U izravni televizijski prijenos na Z1 i partnerskim televizijama možete se uključiti već u 13 sati i 45 minuta. Uživo smo u Vukovaru. Svi vi koji iz mnogih razloga ne možete doći, daleko vam je, nemate novaca ili živite negdje drugdje, izvan Hrvatske, daleko. Evo, zahvaljujući Z1 televiziji i dobrim ljudima, moći ćete vidjeti pravu sliku iz Vukovara. Hrvatice i Hrvati, vidimo se. Doviđenja.